Poštovani gledatelji i čitatelji portala Dnevno Ba, pozdravljamo vas iz Ljubuške. Ljubuški je jedna prelijepa općina u Hercegovini, ali općina za koju se već duže vrijeme priča kako je u velikim dugovima. Jedan od većih dužnika, možemo to tako reći, je i ovdašnje javno-komunalno poduzeće. Tim povodom danas smo ovdje u društvu gospodina Nedjeljka Ereša, predsjednika sindikata javno-komunalnog poduzeća Ljubuški. Pa evo, gospodine Ereš, za sam početak možete nam ukratko pokazati kakva je trenutna situacija unutar vašeg poduzeća. Pa evo, dodavlja gledatelji i slušatelji, nema dva. Evo ovako, nije dobra, nije bajna kao u stanju u društvu. Odavno javno-komunalno poduzeće tresu nepogode i nedaće. Ima 5 godina, počeli su problemi u poduzeću, oduzimanjem osnovne, jedne od osnovne djelatnosti prikupljanja smeća, dakle oduzimanjem prihoda u cirka 400-400 tisuća eura. Na godišnjoj razini, da. Tako, kad uzmete da ostaju poslanici na istom broju, a oduzmeš posao koji dajete općina Ljubuški, odnosno osnivač Općinskog vijeća Ljubuški, umjesto da daje poslove, on oduzima posao firmu koju je osnovala ona isto. Zašto se to učinio? Pa ne mogu dokučiti neke stvari, to će vjerojatno morati dokučiti neko drugi kroz neke postupke koje će slijediti na kraju kroz prijave i tako. Dakle, javno komunalno poduzeće tada je startalo, prvi put sam minus. I kad minus pođe na minus, to ode u nedogled. Ne da se zaustaviti, da. Da bi sad u zadnje vrijeme, evo, prije godinu dana, nema ni godinu dana, oduzelo nam i drugu osnovnu djelatnost, odnosno održavanje gradskih površina, groblja, odnosno javnih površina, kako već hoćete. Cirka vrijednost negdje oko 280 tisuća. Činjenica da su mi kao valjda dobri domaćini, ti istim firmama koje su uzele posao od nas, dali svoje prostore da ih koriste kao da je to nešto normalno. Koje su to firme? To su firme, sad, osnovna firma Parkovi Ljubuški, Kostolovsko vijeće, sa istim ovlastima kao što ima javno komunalno poduzeće. Zamislite da to uradi sad jedan privatnik, dakle imaš firmu koja propada, ti još nešto što drugo, nastaviš dalje raditi. To, ja mislim da nema nigdje za bilo na svijetu, znači kod nas. A i Alba, koja ima odmah prihode, cirka kao da sam više rekao, 400 nešto što. To je poduzeće koje je već par godina. Ono je to već 5-6 godina koje se existira i postoje sa uspjehom. Ne dvojim da ljudi ne znaju raditi posao, jer ovako znaju. Ali koje smeta opće Ljubuški, odnosno opštinsko vijeće Ljubuški, odnosno osnivač, da uvede red u javno komunalno poduzeće ako ga je trebalo uvesti, a ne da mu oduzima posao. Hoćete reći da se ciljano odradilo to što se odradilo? Pa evo, ja ne mogu, gledajte, ja to ovih prepuštam istražnim organima koji će kad ta doći u ovom poduzeće, da ćemo mi to se prikrati, se toga odmah se izražiti, da se sprovede istraga. Evo, sad zatraženo je zahtjev za stečaj od novog ravnatelja. Gledajte, po zakonu, ako poduzeće poslije sa gubitkom, nema platiti sposobnost, dužan je onaj koji je to da podnese zahtjev za stečaj. To je jasno, na općinskom vijeću sa osnivaču, da onda ljudi kada će ići. A zašto se čekalo, ako već sam išlo podnije, ako već treba ići stečaj, zašto se čekalo 7-8 mjeseci, a opet da podnese zahtjev za stečaj. Tako da... Koliki su trenutni dugovi javno-komunalnog poduzeća? Ne, mogu baratati sa cifrom. Ako se razne, imaš cifre od 7, 8, 9, 11, eto, te dugove ulaze i krediti. Da se razumijemo u milijunima maraka. Da, u milijunima. Ali to su tu upadaju krediti, koji je kao kredit, ide kao dug, normalno. Ako javno-komunalno poduzeće ima prema vodovodu, Ljubuški, bit na Ljubuški, što je rađen prije tamo bude. I to ulazi u javni dug, komunalno poduzeće, razumijete. Dobro, i koliko je bilo djelatnika, koliko ih ima u
javno komunalno poduzeće Ljubuški. Sad je ostalo negdje oko 32 djelatnika, sada. Stečaj će to izvući, ali problem ko je dozvolio i zašto je došlo u ovu situaciju. Jer svak drži se priče, to će sve izvući kroz stečaj. Ali dobro, hoće. Ja znam da hoće, ima i prihod. Normalno da hoće. Da bilo bi ludo da ne iziđe firma koja ima sad prihode od cirka 1.200.000 maraka sa ovakvom platežnom, sa naplativošću kako je, što moram biti daleko biti veća. Mislim, jesu gubica enormni. Ali problem ko je doveo, ko je namjerno, je li namjeran cilj bila da se to dovede u stečaj, da ljudi nemaju plaće pojedinci čak i 42 mjeseca. Pa vidimo gore, pomoćni se revolucija dižu za nekih 10 mjeseca. 42 mjeseca pojedinci nismo platili, jedan dio, jesu. Dobro, vi se isto u nekoliko navrata sjećam se izlazili prosvjedovati, ali bilo ikakvog učinka? Niko, ništa, to nije bilo. Evo jednostavno, ciljano se ušlo ka stečaju. I evo dočekali smo taj sajt. Ja sad očekujem kao predsjednik sindikata, mi smo krenuli prema stečajnom sucu dopis, da bar očekujemo od suda u širokom gore da donese normalnu odluku, da ne bude politička, da se izabere jedna osoba koja će brže, kvalitetnije odradi stečaj, koja je manje opterećena od neke druge osobe koja je možda politički podobna. Ne znam ko će biti, neću to uvesti. Mi smo podnijeli zahtjev za stečajnim upraviteljem, koje smo mi smatrali da je iz naše županije da ima manje onaj slučajeva vod da može više pristovati. A sad, koga će odreći stečaj? Stečajni sudac, to nećemo to ulaziti, očitavat ćemo se o tome, kad bude vrijeme, onda bi imali, ne želim utjecati u nekakve odluke, ali očekujemo suda da bude to kvalitetna odluka. Nije isto da li će jedan komunalno poduzeće ići za 10 godina i stečajni postupak ili za 5, ili za 4. Kazali ste, znači, pojedini djelatnici u vašeg poduzeća po 42 mjeseca nisu dobili plaću. Da. Kako je moguće toliko vrijeme, to je znači razdoblje od 3,5 godine, kako je moguće živjeti, preživjeti u tom vremenu? To smo već o tome raspravljali. Ljudi se snalaze svakako. Kako je moguće? Jednostavno, nekad gledaš i ne znaš jednostavno sam kako je moguće. Jer nikoga i ne bi ga kako moguće. Jedinaca koji ne bi ga... Pokušao se pare puta nešto kao nešto učiniti, ali to je sve. Namjer su bile... Nisu bile poštene. Nije bilo poštene namjer da se to... Uvijek je sto bacao prički, a ova opcija ja. Uvijek je neko tražio, a to ne uspio. Pojedinci koji nabiju to cilj, vjerovatno doguralo mu dođe. To je sad. Da, mi ćemo podnijeti, sam rekao, križu prijavu. Želite li imenovati te pojedinice? Ja ne želim, sve će sud odraditi. Ja ne želim u javnom sudac prijaviti negdje tamo nekakvi zvanični stavova i sindikata. Ne želim sad. I menima sad nećemo. To će isti. Ima li nekog nagovještaja što se tiče sindikata vezano za eventualno novi prosvjed? Jer evo, u posljednje vrijeme, kako u Ljubuškom, tako i u nekim drugim dijelovima Hercegovine, ima tih, ajmo reći, pokušaja, nije bilo klasičnih prosvjeda izuzetno stara, u ostalim hercegovačkim općinama bilo je tih nagovještaja, imali s vaše strane nagovještaj za novi prosvjed? Nema. Gledajte, ova garantura vlasti koju mi imamo, ona može samo specijski prosvjed. Ne možemo ovdje, na ovim prostorima, što se god desi, to se ispolitizira. Dakle, ludo je pozvati nekoga na prosvjede, Agape ima nekakav prosvjed, pio sam i ja, družio se, nešao kroz Ljubuški, da, pa su nešto još pisali tamo i prijeli su, jednostavno prijeli su ljudi. To ne znam da to stane. Zbog onih par nekih osvjeda? Da, izgledajte. Sada je razlog, zakon županijski, oni postavljanje plakata. Ali, gledaj, svi izbori dođu, sve stranke postoje plakate ni hoće, koji koga kaznio? Poslije ih zaborave. Pa tako je. I sad odjedno neko je stavio par tih plakatića, odjedno trebaš poštivati zakon. Smetaš. Dobro, evo, ništa, mi vam želimo u svakom slučaju da uspijete u svem ovome, da se napokon nešto, ono što se kaže, u pozitivnom smjeru zaokrene, što je pitanje javnog komunalnog poduzeća Ljubuško, koje je značilo i vjerujemo da će u budućnosti značiti za ovaj kraj. Vama hvala, ali gledajte, ovo je sad jedini mogući, jer to je bilo vjerovatno
nije morao doći do njega. Ali ovo će osjet općina Ljubuški, da će osjet svaki stanovnik općine Ljubuški, će osjet stečaja na tom izveća, jer vi što će se dizati cijena, neko će morat izvući ovu stečaju. Dakle, već smo cijene džernatili prikušta, bi više još na maraka, a vjerovno će ići cijena vode. Sad se nešto dešava. Dakle, uvijek će biti pogrebi, kad smo prosvjedovali prije, možda godinu i nešto dana, pa sam tada rekao, nije općina Ljubuški brdo gore, nije ona zgrada Ljubuška. Općina Ljubuška mi svi, svi ćemo mi to izvući. Svi će to po narodu. Nažalost, tako. Tako uvijek bude na kraju. Ništa, dragi čitatelji i gledatelji portala Dnevno, pa s nama danas u društvu bio gospodin Nedjeljko Ereš, predsjednik sindikata javno-komunalnog poduzeća Ljubuški.